Postavit će pitanje gospođa zastupnica Gordana Sobol. Izvolite. Zahvaljujem gospodine predsjedniče. Pitanje upućujem gospođi Jadranki Kosor, premijerki. Gospođo Kosor, najavljujete novo poskupljenje struje od otprilike 13%. Da li će se ustvari tim poskupljenjem i tim novcem hrvatski građani ustvari sanirati štetu od 600 milijuna kuna koja je nastala zbog sklapanja vašeg štetnog ugovora sa TLM-om ispod cijene? Gospođa predsjednica vlade Jadranka Kosor, izvolite. Hvala. Hvala lijepa gospodine predsjedniče. Ja ne najavljujem poskupljenje struje ni za 1%. Ja sam gospođa zastupnice govorila i govorit ću naravno, kao što sam rekla, vrlo otvoreno, vrlo jasno i precizno o tome što se u Hrvatskoj mora učiniti, što se moralo činiti možda i nekih posljednjih godina, što smo možda i propustili, ali što sada moramo učiniti jer nam druge nema. Prema tome, o tome koliko će struja će vjerojatno poskupiti. Ali o tome koliko će ona poskupiti i o tome za što ćemo se u konačnici odlučiti vodeći računa o situaciji u kojoj se nalazimo, o situaciji u kojoj se građani Republike Hrvatske nalaze, o tome se još u vladi nije raspravljalo. Raspravljat će se kad za to dođe vrijeme, raspravljat će se kad se steknu uvjeti, kako se to kaže. Prema tome, ne bi bilo dobro da poskupljenjem strujem plašite građane Republike Hrvatske, jer građani Republike Hrvatske dobro znaju da vjerojatno većina da do toga mora doći. Ponavljam, u kojem postupku to ćemo vidjeti, ali svakako na vrijeme obavijestiti građane i pokušati ponovo napraviti nekakav socijalni paket za one koji su najugroženiji. A što se tiče opet vašeg čistog, zapravo vrlo teško već shvatljivog politiziranja oko toga da bi se time nešto trebalo nadoknaditi, ja naravno to odbacujem, ali vam ponavljam također, gospođo zastupnice, nitko, ali baš nitko, niti vi, niti bilo tko od vaših kolega neće nas prestrašiti u borbi protiv korupcije, u zaštiti neovisnih tijela, u zaštiti neovisnog pravosuđa, u zaštiti sudova, da sude onima koji su se ogriješili o zakone, da sude onima koji su u sustavu državne uprave, koji su bili dužnosnici, da sude i da im presude na visoke zatvorske kazne ako treba, ako su se naravno ogriješili o zakon, to ne morate sumnjati. U tome nas nećete prestrašiti niti vi, niti stranka koje pripadate, niti ovakve objede, insinuacije i podmetanja kakvog čitam u ovom pitanju. Prema tome, u jednom možete biti sigurni, u ovoj vladi imate borca protiv korupcije i zaštitnika svih neovisnih tijela. Bilo bi dobro, gospođo zastupnice Sobol, da nas u tome podržite. Bilo bi dobro za dobro Hrvatske. Hvala, gospođa Gordana Sobol. Zahvaljujem. Ali, gospođo Kosor, gospođo premijerka, kažete da ja svojim pitanjem i mi s ovim pitanjima plašimo građane Hrvatske o tome da će poskupi struja. Gospođo premijerka, prije nešto malo više od godinu dana rekla je da plašimo građane Hrvatske sa najavom poskupljenja struje prije godinu i nešto dana. Isto to, iz usta bivšeg premijera Sanadera, svih vas ovdje kolega zastupnika, pa i svih ostalih članova vlade koji sad ovdje sjede, mi smo bili optuživani da plašimo vlade, da plašimo narod zato što govorimo o tobožnjoj krizi. Sad, ponovno, izbjegavajući odgovor na moje pitanje, koristite iste riječi. Gospođo Kosor, u borbi protiv korupcije imate itekakvu našu podršku, ali nemate ju u onom času kada se ukaže da bi ta borba protiv korupcije trebala ići prema najvišem vrhu vlasti, da se nađu trojica mušketira, moram tako kazati, oprostite, i idu prozivati jedno nezavisno tijelo kao što je odvjetništvo, odnosno Hrvatska odvjetnička komora, i brže bolje se ide kontra odvjetnika. Je li to način na koji vi štitite neovisno sudstvo? Štitite do onog časa dok se odnosi na vas ili na bilo koga iz vaše blizine.